Skasio me spasio, a može i tebe. Danas radimo sustave jednadžbi uz pomoć kalkulatora. Evo, danas ćemo pokazati kako ćemo riješiti sustav dvije jednadžbe s dvije nepoznanice. Stisnemo ovaj naš meni, odemo 2 puta dolje, jednom desno, ili stisnemo samo ovaj mali minusić u zagradama. Uglavnom treba nam ovaj dio gdje piše equation, stisnemo jednako da odemo dalje i onda sad stisnemo 1, simul equation, i tu odaberemo koliko imamo nepoznanica. Dakle, evo mi ćemo raditi sada sa 2, pa stisnemo samo 2 i ona se automatski odvede dalje. Za primjer, u prvoj jednadžbi imamo 2x plus 5y je jednako 19 i drugu jednadžbu imamo recimo 1x, ispred y je minus 2 i sve je to skupa jednako minus 4. I evo, kad donesemo sve te stvari, stisnemo jednako i evo, odmah dobijemo tu, x mi je jednako 2, a y je jednako 3 i to su upravo rješenja ovog našeg sustava. Evo ga, na ovaj način možemo izračunati sustave jednadžbi sa dvije ili više nepoznanica uz pomoć kalkulatora. A ako trebaš još nekakvu pomoć s matematikom, bilo za srednju školu ili za maturu, posjeti nas na Gradivo.hr.